popravku s njim ili nedavno? Vježbao je. Poštovani gledatelji, dobrodošli na drugi koncert komorne glazbe članova Simfonijskog orkestra HRT-a u Studiju 7 Hrvatske televizije. Kao što je bilo nekoć, tako je i ovo doba pandemije u vrijeme kada su koncertne dvorane zatvorene. Naši glazbenici muziciraju u studiju isključivo za potrebe Hrvatskog radija i televizije. Ovaj puta svedeni su na gudački kvartet u glazbi meditativnog ozračja i to 19. i 20. stoljeća. A jedini koji pripada 21. stoljeću je letonac Peteris Vask s kojim započinjemo. Prvi među jednakima je koncertni majstor orkestra Sergej Evsev, a ostali su vođe gudačkih dionica. Thank you.
Peter je sa Vasksa, Letonca, inače obožava violinist Gidon Kremer i vrlo često na svojim turnejama izvodi njegova djela. Evo, čuli smo skladateljevu meditaciju iz četvrtog udečkog kvarteta. A prije istočnjačkog sanjarenja Aleksandra Glazunova zavirit ćemo malo u Split. Tamo nas očekuje intendant najjužnijeg Hrvatskog narodnog kazališta, Srećko Šestan. Dobar vam dan. Dobar dan vama, vašim gledateljima. Evo, pozdrav sa juga. Kako je prošla pandemija koronavirusa u Splitu? Je li prošla? Mogu vam iskreno kazati da je prošla dvojako. Naime, mi smo bili u usponu naših igranja predstava i krune sezone i donio sam odluku već 12. da je 11.3. bila zadnja naša izvedba. Imali smo prepunu lektoricu i trebali smo nastaviti sa programom. Između ostalog, trebali smo imati 13. simfonijski koncert pod uravnanjem maestra Ive Lipanovića. Nažalost, vidjeli smo da je situacija jako ozbiljna i nismo htjeli dovoditi u neugodnu situaciju ni publiku, a pogotovo ni naše izvođače. Tako da smo već i 14. održali zadnju probu opere Lombardijci, koja je trebala ići 27.3. povodom Svjetskog dana kazališta, a u čast našem nacionalnom prvaku Ivici Čikešu, koji je trebao obilježiti svojih 30 godina rada. No, međutim, mi smo se resetirali, kako se kaže, odmah i krenuli smo već sa videoklipovima Rade od kuće, gdje smo u to vrijeme, kad nismo mogli biti fizički prisutni u kazalištu, umjetnici, mi smo upravo naravno dolazili, producirali nekih 33 video uratka. Imali smo i prvu online premijeru baleta Labuđe jezero Čajkovskoga u 14 minuta izdanju i pripremali smo se za onaj čas kad ćemo se moći vratiti u kazalište sa pokusima, a prvo kazalište u Hrvatskoj, među prvima, ako ne jedno, dva, tri, prva u Europi, može čak i u svijetu, koje je već 18. imalo izvedbu naše hit predstave Laponije. Kako ste to uspjeli? Da, doista, baš sam to htjela napomenuti. Ja mislim da ste među prvima na svijetu sigurno, dakle, koji ste počeli sa kazališnim programima u kazalištu. Zanimljivo je da je naše video uratke pogledalo, pa po nekim procjenama, ako ubrojimo sve portale koji su nas prenosili i privatne osobe koji su nas dijelili dalje, preko 500 gledatelja širom svijeta. Međutim, nama je bio nekako prioritet da pokažemo da radimo, da imamo taj živi klik i kontakt s publikom. E, sada, svi iščekujemo što će biti s ljetnim festivalima generalno, a što će biti sa Splitskim ljetom čiji ste vi umjetnički ravnatelj? Evo, ovako, mi smo uglavnom imali vrlo uspješne videokonferencije s našim ministarstvom i osobno sa našom ministricom Nino Koržinek Obuljen, i ona je donijela odluku da pokušamo napraviti sve da se ljetni nacionalni festivali ne odgode. Naravno, u drugačijim uvjetima, prvenstveno financijskim i programskim, u skladu sa epidemiološkim uputama kojima. Mi smo prionili poslu i već smo sad ovih dana zaključujemo novi financijski plan i novi program. Naše kazalište je već u 12. mjesecu, 13. 12. objavilo predprogram. I ulaznice za Splitsko ljeto 66. trebale se ići u prodaju već oko Svetog Duje. No, međutim, morali smo to stopirati i mi ćemo isto tako biti spremni da sa manjim programom, naravno u financijskim okvirima koje ćemo imati sada, napravimo program koji će biti dobar, kvalitetan, ne u onom obimu koji smo planirali, ali sigurno ne manje kvalitetan nego što je inače i tradicija Splitskog ljeta. Ono što nas najviše zanima, kratko, ako možete odgovoriti, hoće li biti opere na Peristilu? A naravno, Peristil bez Aide i Nabuka nije Peristil. Ove godine smo se odlučili zbog financijskih uvjeta da izvedemo Nabuka. A isto tako i naše drage kolege u Vrlici ne odustaju od ere koje se tradicionalno uvijek održava u Vrlici, već evo, ovo će godine biti 13. godina. Imamo vrlo dobar i kvalitetan program na zadovoljstvo naše publike u onim uvjetima koje nam dozvoljavaju epidemiološke i financijske mjere. Gospodine Šestan, hvala vam puno na svemu što činite za našu kulturu, za glazbu, za operu, za glazbenu scenu. Hvala na razgovoru i vidimo se u Splitu.
Hvala, ja se nadam da se vidimo na direktnom prinosu Lombardijaca 14.7. A dopustite mi da ovom prilikom pozdravim svi kazalište iz cijele Hrvatske pa iz cijelog svijeta i zaželim da što je moguće lakše i brže prebrodimo ovu krizu. A našem će se kvartetu simfoničara sada pridružiti kolega Puhač, solist na klarinetu, Domagoj Pavlović, u istočnjačkom sanjarenju Rusa s početka 20. stoljeća, Aleksandra Glazunova.
Klarinet sjajno ponaša tu orientalnu zvukovnost kako je zasigurno u mašti imao Aleksandar Glazunov pišući svoje istočnjačko sanjarenje. A i mi se dopuštamo da sanjarimo malo, da će nas možda jednoga dana posjetiti Berlinska filharmonija, koja već 25 godina u sastavu svojih prvih violina ima jednog Hrvata. To je Zagrebčanin Aleksandar Ivić koji nam se javlja iz svojeg berlinskog doma. Dobrodošli u emisiju Hrvatske radiotelevizije. Hvala na pozivu. Dakle, što Berlinska filharmonija radi u doba koronavirusa? Što radi? Pa, individualno svi radi kod kuće, normalno vježbamo svi koliko god možemo, da ostanemo u formi, da budemo fit, da ne zaboravimo ono što smo znali, a kao institucija čekamo naravno ono što nam je dopušteno, tako da smo već imali dva koncerta. Počeli smo sa komornom muzikom, naravno sve bez slušatelja u sali, nego sve u našoj Digital Concert Hall, znači našoj internet stranici gdje se mogu slušati svi naši koncerti. Tako da sviramo, znači, za tu stranicu sa određenim ograničenjima što se tiče broja ljudi koji su na sceni i kako blizu smiju biti i tako dalje. Dakle, to je sve u jednom neuobičajenom formatu se odvija za sad. Vas je ova blokada, možemo reći, dosta spremna dočekala što se tiče te vaše platforme Digital Concert Hall, koju već imate godinama razvijenu i za svoje koncerte koje nudite, znači, svjetskom gledateljstvu i slušateljstvu. Bez obzira gdje se našli putem interneta. Da, s tim imam dobro sreće, uvjetno rečeno sreće. Da, ljudi nas mogu još ako žele, mogu nas gledati i slušati, ali samo preko interneta. Kažem, možda imamo sreće ili možemo makar nešto za to producirati sada s nekim ograničenjima, ali imamo nekog posla, nešto možemo raditi ipak. Poznato je da je vaš orkestar... To ne može nadomjestiti kontakt sa publikom. Naravno, to ništa ne može zamijeniti. Znači, vaša matična dvorana Filharmonije je otvorena za ovakve koncerte bez publike, dakle u izravnom prijenosu do daljnjega, jel? Ona je nama na raspolaganju. Naša dvorana je nama stalno na raspolaganju. Dakle, mi produciramo te koncerte koji se prenose na internetu, a počeli smo sa koncertom za 1. maj koji je bio i na televiziji prenošen. Uživo na njemačkoj televiziji. Do daljnjega nemate u planu nikakve veće probe i javne koncerte? Imamo sada, u šestom mjesecu imamo tri projekta. Ja učestvujem na dva, još do sada ništa nisam svirao sa orkestrom, ali ću dva puta biti uključen u taj rad. Imamo tri programa, će biti jedan barokni program, jedan uvijek miješani pola programa sa gudačima, pola sa puhačima, tako da nas ne bude previše na sceni istovremeno, ali tu postoje naprosto ograničenja od zakonodavca koji nas sprječava da nas je previše i da smo preblizu. I publika isto je tako raspoređena, pretpostavljam, u dvorani. Nema publike. Publike i dalje nema, znači sa publikom do daljnjega ništa. Publika je za sada, glasi odredba do 31. 8. kolovoza su zatvorene sve dvorane. Uh-huh. U Berlinu najmanje. Nadamo da će se možda to ipak prije otvoriti, tako da mi možemo našu sezonu početi koja je otvorenjem, koja je službeno krajem 8. mjeseca, a možda ćemo je prebaciti na početak 9. još to sve još nije baš jasno. Poznato je dakle da je vaš orkestar tipičan po takozvanom solističkom pristupu sviranja svakog pojedinca. Je li ovo dugotrajno izolirano muziciranje svakog od vas u vlastitom domu možda bilo korisno? Što vam se čini? Pa to je individualno pitanje. Ja nisam kod kolege sve kontroliraju ko šta vježba, ali ja vjerujem koliko sam čuo svi rade nešto. Glavno kopaju se sad Bach sonate iz ormara i vježba se to. Ja se bavim nekim starim tehničkim problemima za koje sa 30 godina nisam imao vremena se s time baviti. Kao neki mali hobi, ono, čovjek traži čeprka po instrumentu šta bi mogao poboljšati, gdje bi mogao još nešto naučiti za sebe i tako dalje.
Ako je to uopće moguće, orkestar će zasigurno nakon ove krize zvučati još bolje. Hvala vam na razgovoru i nadamo se da ćete pokušati učiniti nešto da više ta Berlinska filharmonija već dođe u Hrvatsku, barem u Zagreb, gdje nije bila od Drugog svjetskog rata. Pa imam čak jedno iznenađenje za vas. Imamo jedan datum. Je li? Treba se pojaviti. Ekskluzivna vijest. Možete nam otkriti. 2022. godine u veljači je jedna turneja koja nas bi trebala voditi u Beč, potom u Ljubljanu i potom u Zagreb. Sad, do kojeg stupnja su došli pregovori, ne znam, ali to je u našem, to imamo u programu. Odlično, prekrasna vijest, radujemo se i nadamo se da nas nikakva buduća pandemija neće o tome spriječiti, da vas vidimo i uživo. Hvala vam puno. Evo, da probudimo malo nostalgiju kod našeg berlinskog filharmoničara Aleksandra Ivića, tu su pjesme moje majke Josipa Štolcera Slavenskog. Thank you.
veselje. Fašnik se je oženil, pepelnicu zaručil. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja. Fašnik ima velike oči i duge mustače. Pepelnica se do smica koli njega skače. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja. Te veselje gimanica, zuba povrtnica. Domo vam je selu kriva stara pepelnica. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja. Pepelnički gladni pevi, fašniku se kuže. Slane ribe i poleta, to nam čevo skruže. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja. Pepelnica zaručnica, fašnik nadoženja.
ženiti, ženiti, ne smiješ druga hoditi. Šej, aj, to leto, da nam ružice cveto. Šej, aj, to leto, da nam ružice cveto. Rekao sam ti pred lani, pred lani, najbolju ljubav med nami. Šej, aj, to leto, da nam ružice cveto. Šej, aj, to leto, da nam ružice cveto. U ciklusu pjesme moje majke Josipa Štolcera Slavenskoga skladatelj je sažeo najljepše međimurske teme koje mu je u djetinjstvu pjevala majka, a našem se kvartetu ovdje pridružila altistica Nikolina Virgej Pintar, inače članica zbora HRT-a. Koliko pjevači trpe u doba korone, otkriće nam tenor Krešimir Špicer koji živi u Parizu. Čujemo li se? Dobro večer. Dobro večer. Evo, mjere su počele popuštati, ali čini se da će opera tek doći na kraju tih popuštanja. Da. Kako je u Parizu? Da, pa prvo su ukinuli sve opere, ukinuli su naravno sve koncerte dvorane i nažalost čini se po najnovim vijestima da će ono što će se zadnje otvoriti upravo biti opere i koncerte dvorane. A restrikcije same po sebi su prestroge, da čak i dođu do otvaranja, jer se radi o ogromnom gubitku novaca ako ne budu mogli popuniti skroz dvorane. Znači, baš znači ne dolazi u obzir ono da se popuni svako treće mjesto. To uopće ne dovode u pitanje. Znači, takve ne žele raditi predstave. A znate što je problem? Problem je što u tom slučaju opera ima gubitak, na primjer La Scala, ima ako se radi tako kako su sad napravili te mjere, Skala računa da gubi otprilike 50.000 eura po danu. Znači, ako može vlada njima nadoknaditi to, onda su u stanju otvoriti. Ako ne može, onda će se morati tražiti neke druge solucije. Jasno. Da, kako da. Je s vama? Kako je s vašim angažmanima koji su sigurno po 2-3 godine unaprijed bile dogovarane? Da, nažalost isto ja sam u vrlo teškoj situaciji, poput vjerovatno mojih kolega koji su slobodni umjetnici. Znači, mi smo svi u totalno je sve otkazano. Znači, već koliko 2-3 mjeseca sve je otkazano i, nažalost, otkazano i za sljedećih, čak možda i do kraja godine, meni osobno do kraja godine. I imao sam krasan dva projekta koja su totalno otkazana. Jedan je bio u Berlinu i to je onda kasnije ta predstava morala ići na turneju. Dakle, moj sljedeći nastup je negdje u siječnju sljedeće godine. Ajde, nadamo se da će se to i dogoditi. Sa zborom i simfonijskim orkestrom HRT-a proteklih ste godina surađivali kao solist na nizu koncerata i na otvorenoj pozornici Tomislavca u Zagrebu i u dvorani Lisinski. Evo, kako vam se čini ovo muziciranje u studiju ovdje kod nas na HTV-u? Može li to proći, eto, u nedostatku boljeg? To izgleda ovako super. Mislim, i sve te ideje, inače, ovako te digitalne glazbe nisu loše. Mislim da na neki način u ovom teškom trenutku mogu nadomjestiti nešto, ali isto tako mislim da nije nekakva trajna solucija, jer ipak mislim da je bitno da publika može doći vidjeti uživo, stvarno uživo izvođenje glazbe. Dakle, to vam je recimo kao da vam netko pokaže Monalizu preko interneta i da gledate tu sliku preko interneta ili dođete u Louvre i vidite ju uživo. Naravno, naravno, jasno, neusporedivo. Zbog čega najviše žalite od otkazanih nastupa? Je li tu trebala biti neka nova uloga, neka nova predstava? Da, da, šteta, baš sam bio jako, sam se veselio u ulozi Jefte. To je prekrasna Handlova opera u Berlinu, u ovome Komiše oper. I dakle, to je isto trebalo biti 8 predstava. Evo, baš je večeras trebala biti jedna predstava. Tako da je, to mi je baš jako žao, jer sam jako je lijepa uloga i naravno u Berlinu je uvijek lijepo doći u Berlin, lijep je grad, dobri su kolege i tako. Je li moguće da se to ipak dogodi u nekoj od budućih sezona? Nažalost ne. Neke su opere znači odlučile da potpuno jednostavno ne diraju već isplanirane stvari za onu tamo sljedeću sezonu. Kako se već 2-3 sezone unaprijed rade, da onda jednostavno su prebrisali ovu sezonu. Da, to je onda problem ako sad počnu prebacivati, znači, otkazane predstave planirane za neki kasniji period. To je nemoguće u nekim velikim operama, znači doći do prevelike zbrke, zbog zbrke je, tu radi se isto i o našim terminima pjevača. Znači, pjevači su angažirani za neke druge termine i onda se s tim
dolazi u jedan veliki konflikt interesa i onda je, zato su vjerovatno te velike kuće i odlučuju, ako otkažu, dakle otkazuju skroz cijeli projekt. A kako ste vi iskoristili ovo vrijeme izolacije? Dakle, vjerujem da ste radili na sebi, da niste... Pa znate šta stedali. Je ovaj teško je vrijeme izolacije? Da, u principu je vrlo lijepo prošlo u jednom porodičnom, onako, u jednoj porodičnoj atmosferi i posvetio sam se puno familiji i tako. Mislim da je u principu vrlo lijepo i ugodno prošlo ovaj najgori period. Hvala vam na razgovoru i lijepi pozdrav Parizu i cijeloj evropskoj i svjetskoj baroknoj operi koju vi predstavljate. Hvala vama, laku noć. Doviđenja. Izolacija nam pruža prigodu da se bolje upoznamo, da vidimo tko smo i što smo, a kada je introspekcija u pitanju, nema boljeg romantika od Petra Iljiša Čajkovskog i najromantičnijeg instrumenta, harfe. Thank you.
Harfa je upravo instrument koji rijetko gdje možemo vidjeti. Ako nismo, primjerice u dvorani Lisinski, a ona je također u ovo pandemijsko doba bila primorana zatvoriti svoja vrata. Stoga smo u naš studio pozvali njezina ravnatelja. I to napokon ne preko Skype-a, nego uživo. Distanca je dovoljna na 2 metra. Nažalost, da. Dražen Sirišćević, naravno svima dobro poznati djelatnik Hrvatske radiotelevizije. Od nedavno, evo, i nije ovdje, ali vjerujem da će se vratiti kad tad. You never know. You never know. No dobro, idemo na malo ove ne znam, turobne vedrije teme. Ili turobne da, teme. Da, nije baš vedrije. Uglavnom, ne. Zatvorili ste vrata. U kojem trenutku vas je snašla vijest da su zabranjena okupljanja? Zadnji program koji smo imali bio je 10. ožujka. Bilo je to gostovanje Hrvatskog narodnog kazališta Ivan Plemeniti Zajec iz Rijeke. Vito su dali i to je bilo zadnje što se dogodilo u velikoj dvorani. Još je sutradan bio jedan program u maloj dvorani. Došao je dopis da se preporuča radi da se ne održavaju. Onda ja sam se odmah javio telefon na adresu od kud je došao dopis. Ako je preporuka, znači ne moramo je nije poslušati. Nužno. Nije nužno da zatvorimo. Nije zabrana. Rekle, šale nema, zatvaramo. Uglavnom, dvorana zatvorena, to virus nas je zatvorio. Kasnije se dogodio je taj potres koji nas je dodatno i uzdrmao. Mi smo 8. svibnja, čini mi se, kad je već postalo izvjesno da se nećemo tako skoro moći vratiti u dvoranu i iznad dvorane na displeju. Dakle, puštamo 24 sata iz dvorane glazbu za sve prolaznike, jer ne možemo više svirati u dvorani, pa se 24 sata vrte različiti programi od klasike, popularne glazbe, sve ono što tradicijske, je inače se sve što se inače bilo, dakle svi umjetnici koji su ranije svirali i pjevali u dvorani, sad preko svučnika sviraju van dvorane dok se dvorana ne otvori i na displeju smo napravili jedan mali kalendar tišine koji se nadam da ćemo uskoro baciti u povijest. Na kalendaru se odbrojavaju i dani i sati i minute i sekunde koliko je dvorana u tišini. Evo sad je na tom kalendaru se može vidjeti već 70 dana dvorana zatvorena. Predugo. No dobro, dosta se govorilo u javnosti o tome koliko je štetu zagrebački potres 22. ožujka učinio drugoj koncertnoj dvorani Hrvatskom glazbenom zavodu u Donjem gradu. No za Lisinski nekako nije bilo riječi. Nije niko ni očekivao da će tako zgrada novijeg datuma isto pretrpiti štetu. Pa vi sad kad prođete pored dvorane mislite da je sve u redu. Djeluje sve, da, sve izgleda stabilno. Kao što je bilo. Da. Nažalost nije. Dosta smo pretrpjeli štete. Čak jednu simboličnu. Znate da je bista Lisinskog, rad Vojna Bakića, se nalazi na vrhu onog velikog stepeništa što gore. Sad ta bista je na jednom mramornom postolju. Kad smo došli na dan potresa, kad sam ušao u dvoranu, penjući se u stepenice, vidim da se Lisinski pomaknuo do samoga ruba. Dakle, ali da je potres potrajao još možda par sekundi, dakle, kako je vibriralo, tako je ta bista koju nitko nije učvrstio za mramorni podest, jer je toliko teška da se nije očekivalo da se išta može dogoditi. Dakle, ona je plesala, došla je do ruba, falilo još toliko da se prevrne i padne. Ali došao je Lisinski do ruba, ali nije pao. To je važno. Što je ostalo oštećeno? Dosta je štete. Jedino što je neoštećeno je mala dvorana. Velika dvorana je, nažalost, neupotrebljiva i ako ne uđemo sad u sanaciju preko ljeta, nećemo moći ući ni na jesen. Mi se nadamo da ćemo uspjeti. Dakle, stradalo je, pomaknula se čak i malo pozornica. Stradali su parketi, ajde, to će se lakše riješiti. Najveći problem što imamo problema gore sa stropom. Dakle, ovako, recimo, komadi armiranog betona su pali po sjedalicama velike dvorane i po pozornici. Palo je nešto reflektora. Dok se, dakle, ne otuče kompletan strop, nećemo moći u dvoranu. Dakle, prvo ga treba otući, a onda i zakrpati te rupe. Ja se nadam da ćemo sve to uspjeti učiniti sad u ovom razdoblju, u ovom ljetu. Dakle, treba doći sa skelama, potući kompletno što je gore, što je napuklo na stropu i onda nadam se kad to sve uredimo da ćemo se otvoriti, da ćemo na jesen početi normalno raditi. Što je sa koncertima koji su otkazani u ovom razdoblju? Hoće li se oni ponoviti? Hoće li ljudima biti vraćeni? Mi smo što se tiče ciklusa Lisinski subotom, ostali smo bez 5 koncerata. Odluka je, mi ne možemo ih prebaciti jer se tu radilo o turnejama, ostali smo i bez nekih velikih orkestara. Koje se neće ponoviti. Koje se ne mogu ponoviti. Dakle, ti koncerti su trajno izgubljeni. Pretplatnicima ćemo ponuditi da
za taj iznos što su novaca koji su platili za ovu sezonu, za taj iznos će se umanjiti pretplata, budu li kupovali novu pretplatu, nadam se da hoće, za sljedeću sezonu, ili će dobiti naravno povrat novca. Ono što smo iskomunicirali sada s pretplatnicima, svi se nadaju da će s nove sezone biti i spremni su u novu sezonu ući. Što je sa koncertima drugih organizatora? Evo, na primjer, sa majstorskim ciklusom Simfonijskog orkestra HRT. A to nismo dobili još odluku od HRT-a što će se događati. Na koji način će oni HRT rješavati, na koji način će Filharmonija. To će svaka od institucija, odnosno svaki od organizatora će naći neko rješenje. Neki od koncerata su prebačeni sa proljeća koji su trebali odobiti ovo proljeće, su prebačene za jesen. Ali sad je pitanje što će se s tim dogoditi, jer ima niz rasprodanih koncerata. Konkretno mi imamo 1500 pretplatnika, govorimo opet o Lisinskom subotom, a sad je preporuka da u dvoranu može ući 400 ljudi. Dakle, kojim pretplatnicima, dakle, 1100 neće moći ući? Koji su ti ljudi koji neće moći ući u dvoranu? Neki koncerti su rasprodani, sad su prebačeni za jesen. Ostanu li ove mjere i na jesen, ti se koncerti opet neće moći održati, jer opet neće moći, ako može ući 400 ljudi, a vi ste prodali tri puta po 1700 karata, što su neki od izvođača napravili, kako to riješiti? Biće dosta problema, ali rješenja ćemo naći. Spasimo dvoranu, odnosno uredimo je tako da može funkcionirati i pokušajmo se, daj Bože, riješiti tog virusa, naći ćemo rješenje. Vjerujem da hoćete, želim vam sve najbolje. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala i nadam se da se uskoro vidimo u Lisinskom. Svakako, evo, nadamo se isto tako da ćemo ovim pozitivnim mislima i dati jednu podršku u jednoj vedrijoj temi koje nam donose Bagatele opus 47 Antonina Dvořáka. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bile su ovo Bagatele, opus 47 Antonina Dvoržaka, koje je skladatelj izvorno namijenio trima gudačima i harmonijom u pokretnim orguljama. Ali kako ste mogli čuti, jednako dobro zvuči i aranžman za harfu. Ovo je sjajna prilika da publika Simfonijskog orkestra HRT-a ipak zadrži kontakt sa barem nekim njihovim članovima koji su odlučili sudjelovati na ovom komornom koncertu u Studiju 7 Hrvatske televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Sad se zapravo trebamo odpeći. Ovdje je u razgovor s Dindom i razgovor s Martinovićem.